misliš da mi imamo godi razine? I sad dođete reći da mi ne vjerujete to. Ma joj, daj, molim, dajte da me sjeći za post. Iza akcije to slijedi, odgovorno izjavljujem, sasvije do... O, ne, samo ovaj koma, sad snimam. Ajde, molim. Samo da vas vidim. Gdje kolega? Za internu uporabu, baš kroz. Kolega, ovako, objašnjavam gore ljudima da se cijela CRM ekipa smije petkom popodne, a oni ne vjeruju. Radimo. Lijepo ti.